Ovo su posljednji trenuci života 17-godišnjeg Lakvana McDonalda. Dok se kretao jednom od ulica Chicaga, pratila ga je policija jer je bio osumnjičen za vandalizam. Policija kaže kako je bio naoružan manjim nožem. Policajac je otvorio vatru i Lakvan je pao na zemlju. Nakon toga je ponovno ustrijeljen više puta. Ukupno 16 metaka. Ovaj snimak je pušten u javnost tek nakon nekoliko mjeseci iz straha od sukoba. I understand that the people will be upset. Jasno mi je da će građani biti revoltirani i da će htjeti protestirati kada pogledaju snimak, ali želim prenijeti molbu obitelji McDonald. Zamolili su da oni koji izraze svoje negodovanje to naprave na dostojanstven način. Policajac po imenu Van Dyke je optužen za ubojstvo, a njegov odvjetnik tvrdi kako ga je mladić ugrozio nožem. Policajac je odmah suspendiran. Tužilaštvo je podiglo optužnicu za ubistvo sa predumišljajem. Suspenzija podrazumijeva i to da neće primati plaću. Stotine stanovnika su izašle na ulice Chicaga da prosvjeduju protiv ubojstva. Zahtijevaju da policija prestane koristiti ubojitu silu, pogotovo protiv mladića crnaca. Građani imaju pravo biti revoltirani, imaju pravo protestovati, imaju i pravo na slobodu govora, ali nemaju pravo činiti krivična djela. Čikaška policija je do sada isplatila milijune dolara na ime vansudskih poravnanja i odštete crncima koji su bili izloženi policijskoj brutalnosti. U travnju ove godine ponudili su 5 milijuna dolara porodici McDonald. Chicago nije usamljen. Policijske snage diljem SAD-a su došle na udar zbog korištenja smrtonosne sile protiv mladih crnaca. Prosvjedi u Chicagu traju već desetak dana, a i u Minneapolisu se protestira gdje je lokalna policija ubila 24-godišnjeg Jamala Clarka. Policajac koji je sudjelovao u incidentu poslan je na odmor. Obitelj Clark traži da se objavi snimak incidenta, ali nadležni tvrde da to nije u interesu istrage. Black Lives Matter! Black Lives Matter! Rasne napetosti u SAD-u su i dalje prisutne, a ovaj slučaj je još jedan u nizu razloga za preispitivanje načina na koji policija djeluje. Mirsada Begović, Al Jazeera.